Iznadprosječna toplina obilježila je mjesec koji je iza nas, pa je odstupanje primjerice maksimalne i minimalne temperature bilo 2 do 3 Celzijeva stupnja od klimatološkog srednjaka. Isto tako, prvi dani studenog započeli su uz iznadprosječnu toplinu, a slično se očekuje i sutra i sljedećih dana. Mnogima neugodna južina najvjerojatnije će potrajati i sutra i preko sutra uz temperaturu zraka koja će biti za 5 do 7 Celzijevih stupnjeva više od uobičajene. Isto tako, ako pogledamo u sljedeća tjedan ili dva, dakle za dulje vremensko razdoblje, na vidiku nema nekih ozbiljnih zahladnjenja. Dakle, ne očekuje se pad temperature zraka, pa je za vjerovati da će i dalje biti iznadprosječno toplo. Lijep pozdrav. Kako stvari stoje, bablje ljeto neće tako skoro posustati. Očekivane studeni u studenom nema. Laganu odjeću još ne treba spremati jer trebat će nam. Zbog iznadprosječnih temperatura štedimo na grijanju, a meteoropatima ovo vrijeme itekako izaziva glavobolju, vrtoglavicu, nemoć. I biljke su zbunjene, ponajprije voćke, lažni signali iz prirode potiču ih na ponovni prerani cvat. Kako ovo vrijeme utječe na živi svijet, u večerašnjoj temi dana govore biometeorologinja iz Državnog hidrometeorološkog zavoda, magistra znanosti Lidija Srnec, te profesor dr. Milan Mesić sa Zagrebačkog agronomskog fakulteta. Dobro večer, dobro da nam došli. Dobro večer. Dobro večer. No, prvo ćemo do Dubrovnika, koji se jutros probudio s temperaturom od nekih 20 stupnjeva. Pozdravljam dežurnu liječnicu na hitnom prijemu Dubrovačke opće bolnice, doktoricu Andreju Puticu. Dobro nam došli. Evo, dobra večer iz toplog Dubrovnika. Doktorice, koliko imate posla? Dolaze li vam pacijenti s problemima koje izazivaju za u ovo doba vrlo neuobičajene vremenske prilike? Pa da, u zadnje vrijeme bilježimo blagi porast kroničnih pacijenata, što kardioloških, što pulmoloških, sa pogoršanjem svoje kronične slike. Također lagano počinju i viroze, iako taj pravi val tek očekujemo, posebno ako ovo toplo vrijeme još potraje. Činjenica je da mi ne možemo utjecati na vrijeme, no možemo na, recimo to tako, neke svoje navike. Tko se sve mora posebno paziti ovakvog vremena? Kako mu se prilagoditi da sve skupa što bezbolnije prođe? Pa evo, najviše apeliramo na te kronične bolesnike da se drže svoje terapije, da se obilno hidriraju, a i na sve zdrave ljude, pošto, kao što smo rekli, kreće sezona viroza, i da djelujemo preventivno, znači hidracija, prehrana bogata vitaminom C i slično. I na kraju još jedno pitanje. Mnogi su za sebe skloni kazati da su meteoropati i eto tako imaju alibi za svoje boljke dok traje ovakvo vrijeme. Tko su zapravo meteoropati i što je za njih najbolji lijek? Pa slušajte, na sve nas povremeno utječe vrijeme. Međutim, meteoropatima smatramo one ljude na čije zdravlje redovno utječu promjene vremena. Smatra se da su to najčešće ljudi starije životne dobi, češće su to žene i češće su to kronični bolesnici. Doktorice Putica, hvala vam na večerašnjem uključenju u temu dana i evo, prepuštam vas dalje vašim pacijentima. Nadam se da ćete noćas imati što manje posla. Lijep vam pozdrav. Hvala, ugodna noć. Vama isto. Profesore, ljudi pate zbog ovih vremenskih ekstrema, a biljke su poprilično zbunjene. Što im se sve događa? Pa, biljni svijet isto tako reagira na vremenske prilike koje su neobičajene za ovaj dio godine. Tu treba reći da postoje razlike u tipu poljoprivrednih kultura, od uzgoja voćaka u povrćarstvu, u ratarskim kulturama. Dakle, problemi su, mogli bismo reći, brojni i specifični za svaku od tih djelatnosti u poljoprivredi. Ako se ovako vrijeme nastavi, s kakvim se sve štetama poljoprivrednici mogu suočiti? Pa gledajte, općenito ovako toplo vrijeme izazvati će štete, međutim u nekim slučajevima može dati određene koristi. Konkretno sada za sve radove koji se obavljaju na polju sada vrijeme je relativno povoljno i još će trajati neko vrijeme.
Međutim, svakako treba reći, recimo, ozimi usjevi koji sada rastu već ili su niknuli, mogu ući prebujni u zimu, što će imati štete kasnije. Dakle, oni ako uđu previše gusti i previše razvijeni u zimu, mogu stradati vrlo lako od niskih temperatura, koje će vrlo vjerojatno doći. Kao što se naime dogodilo i ove godine, smo imali u veljači istu situaciju. Jasno, gospođo Srnec, trebamo li se uopće više čuditi ovakvim ekstremijima kada zapravo klimatološko nenormalno na neki način postaje nam normalno? Pa možda se i ne trebamo nešto jako čuditi jer postoje znanstvena istraživanja koja pokazuju da temperature imaju trend porasta. Dakle, svi znamo da postoji globalno zatopljenje i upravo su istraživanja pokazala da u takvoj situaciji možemo očekivati češće ekstreme i da će oni biti jače izraženi. Primjerice, kao što je već u prilogu ranije spomenuto, listopad je bio dosta topliji od prosjeka. Neki preliminarni rezultati pokazuju da je to u Zagrebu bilo čak preko 3 stupnja više od 30-godišnjeg prosjeka. Dakle, uzima se prosjek između 61. i 90. godine. Na Jadranu je taj porast bio nešto malo blaži, dakle 2,2 stupnja. Tako da zapravo i ne iznenađuje taj ekstrem. Naravno, neće biti svaki mjesec topliji. U oborinskom smislu tu smo imali u nekim područjima Hrvatske nešto više oborine. Za području Zagreba i Jadrana, odnosno Splita, imamo zabilježen recimo 28, odnosno 24% viška oborine. Međutim, u Osijeku, gdje možemo reći da je recimo poljoprivreda dosta razvijena, u tom dijelu Slavonije je bio do 70% manjak oborine za listopad. Znači, u svakom slučaju nedostaje kiše na našim poljima. Koliko sve skupa ovo zapravo izaziva pojavu većeg broja bolesti u našem agraru? Može li se agrarna struka s tim bolestima nositi? Kakvim alatima raspolaže? Pa može, gledajte, naime, problemi sa bolestima se javljaju uglavnom kada je toplo i kada je visoka relativna vlaga zraka. Dakle, to su uvjeti koji pogoduju različitim uzročnicima biljnih bolesti i oni tada imaju povoljne uvjete za svoj rast i razvoj. I tada je i zaštita i borba protiv njih skuplja i više je komplicirana, tako da o tome treba voditi računa. U suhim vremenskim prilikama također ima problema, ali oni se u kontekstu biljnih bolesti ipak javljaju manje nego kad je reč o toplim razdobljima sa visokom vlagom. Koliko je čovjek kriv za sve ovo što nam se događa na ovome našemu planetu? Osjećate li možda da nam se planet već na neki način počeo osvećivati zbog svega toga? Pa čovjek je zasigurno doprinio ovom porastu temperature. Postoje istraživanja koja to pokazuju. Tako da... Da, na neki način priroda se bori da zadrži postojeće stanje. Međutim, porastu stakleničkih plinova zapravo na neki način uzrokuje i porast temperature i tu onda dolazi do poremećaja u ravnoteži. Svijet ima samo 2 godine za djelovanje protiv klimatskih promjena ili će se suočiti sa stravičnim posljedicama. To je citat nedavnog upozorenja što je izrekao čelnik UN-a Guterres. Pozvao je i civilno društvo svjetskih vođa da zatraže račune za njihovo ponašanje. Najavio je da će se u rujnu sljedeće godine održati veliki, dakle globalni samit u Klindi. Što očekivati od tog samita? Shvaćaju li svjetske političke vođe što se zapravo događa? Upozoravaju oni, ali čine li što? Čine, ali pitanje je da li čine dovoljno. Samiti se održavaju svake godine. 2015. je bio samit u Parizu i tada je dogovoreno da se pokuša zaustaviti porast stakleničkih plinova, odnosno da zadržimo porast temperature do 1,5 stupnja Celzijusa. Da li je to moguće? Postoje tehnologije kojima bi se to moglo na neki način postići, međutim to bi značilo jako velike promjene u stilu života, u korištenju tehnologije i za to su doista potrebne političke mjere, odnosno odluke koje se za sada teško sprovode. Nažalost, ove negativne klimatske promjene najviše pogađaju najsiromašnije zemlje, a one žive zapravo od svoje poljoprivrede. Ako se uništi poljoprivreda, možemo očekivati i nove migracije. U 2 rečenice, kakva je budućnost poljoprivrede, pogotovo u najsiromašnijim zemljama, ako se ovo vrijeme ovako nastavi dalje?
Da, pa teško je govoriti o tome. Pazite, mi smo zadnjih godina, pa čak i desetljeća svjedoci katastrofalnih suša u pojedinim dijelovima svijeta, primarno u tim siromašnim zemljama, u Africi, u dijelovima Azije, gdje svaki takav događaj uzrokuje dugoročne štete u smislu nepovoljnih uvjeta života koji su tamo i onako loši, ljudi migriraju, odlaze i mislim traže jednostavno bolje uvjete za život. To će činiti, to će biti jedan od razloga, dakle i loši uvjeti za poljoprivredu, još uključivo i relativno slabe, rekao bih, materijalne resurse s kojima ti ljudi raspolažu, nisku razinu znanja koju imaju i još to sve što se događa sa vremenskim prilikama, primarno tu mislim na suše, ali isto tako i na poplave i sve drugo što se dešava. I ti ljudi teško žive, jasno, oni će imati još više problema u budućnosti ako se ovo nastavi. No nadajmo se da se neće ovo ovako nastaviti, nemojmo gledati sve crno. Ja se nadam da će se te svjetske vođe opametiti, da ćemo krenuti u nekom puno boljem smjeru. Hvala vam što ste nam pružili ove informacije večeras. Hvala vam. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav do sutra.